I nakon crtića, kao što smo najavili na samom početku emisije, govorit ćemo opet o temi Feng Shui-a. Naš već stalni gost urednik, diplomirani inženjer građevinarstva, Držislav Andrija Ujević, opet je s nama u emisiji. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Danas govorimo o recimo najkonkretnijem do sad od svih ovih tema. Spuštali smo se nekako iz svemira i zraka, sad smo došli do stana, do stambenog prostora. Tako je. Danas ćemo pričati o školi magičnog kvadranta unutar čovjekovog najbližeg prostora, to je stan, i vidjet ćemo kako su strane svijeta vrlo odlučujuće u tome kako će se čovjekov život razvijati. Pa ćemo vidjeti prilog jednog stana i onda ću ja prokomentirati na koji način se razmišljalo u uređenju tog stana. Možemo zapravo odmah i krenuti, bit će našim gledateljima lakše pratiti uz vizualni predložak. Evo čemu se radi. Vidite, ovo je pozicija stana. Vrlo je zgodno kad stan ima poziciju da je prema jugu otvoren pogled, što veća širina, jer to daje čovjeku osjećaj prostranstva, a idealno je živjeti negdje na 300 do 500 metara nadmorske visine sa zaleđem iza leđa. Ovdje je prvi kontakt sa stanom, vidite, interesantna narančasta boja, dakle vrlo topla, kao da vam neko kaže dobro jutro. Tri cvijeta koja također označavaju dobrodošlicu. Sjeverna je strana svijeta, vidimo fontanu koja donosi zapravo energiju posla, dakle sjeverna strana svijeta pojedinog stana je vezana za energiju posla. Ovdje malo prolazimo po stanu, pa vidimo da je recimo zelenom bojom istočna strana svijeta skroz potencirana, dakle dnevni boravak i blagovanje. Zelena boja zapravo znači jedan mir, zdravlje, ali u isto vrijeme aktivnost. Ovo je jedan mali prostor koji gledamo prilike 25 kvadrata zajedno sa kuhinskim prostorom, dakle dnevni boravak i kuhinski prostor, pa je ova zavjesica pokazana da se vidi kako se više fokusa može smjestiti u jednom prostoru, ali zgodno ih je odijeliti da bi ljepše izgledalo. Inače bi bilo previše namještaja u prostoru i ne bi činilo pojedinačna cjelina. Ovo je stol za blagovanje koji je aranžiran i ovo je jedna kuhinja. Kuhinja je namještena tako da je štednjak okrenut prema stolu za blagovanje. Dakle, domaćica zapravo daje osjećaj ne okrenutosti leđa prema onima kojima kuha, nego je u kontaktu s njima. Koliko je zvuk bitan u prostoru? Pa zvuk je jako bitan, ovo je jedno interesantno zvono, o njemu ćemo i par detalja kasnije, jer zapravo čisti prostor na neki način. Evo, još ćemo jednom zaokružiti da vidimo kako to izgleda. Ovo su vrata koja vode na terasu. Dakle, stol za blagovanje je vrlo blizu kuhinji. A ovo je pogled iz dnevnog boravka prema hodniku. Spavača soba. Vrlo značajan jedan detalj, ugradbeni ormari. Ovo je dio stana koji je sjeverozapadni. On je vezan za aspekt čovjekovog življenja, disciplinu i organiziranost. Ako je tu, recimo, baš ormar, onda je jako važno da on bude vrlo disciplinirano, složen, uredno i organiziran, da čovjek zna u svakom trenutku što se gdje nalazi, jer to će se sigurno u njegovom poslu i ostalim dijelovima života povoljno aspektirati. Možemo sad, nakon što smo uvodno vidjeli o čemu se radi, u jednom malom životnom prostoru, a izgleda vizualno puno veći, barem ovako okom kamere, proći detaljnije pojedinim segmentima i objasniti što čemu služi. Dakle, ono što smo prvo vidjeli je bio pogled na okoliš. Kroz prostor. Prvo pogled na okoliš, pa smo vidjeli zapravo kako izgleda prostor unutra. Zbog čega je bitno, rekli smo da je pogled na jug, odnosno... Pa zato što donosi sunčevu energiju. Sunčeva energija donosi život. Recimo za sve one koji nemaju tu situaciju da mogu živjeti na taj način, onda je jako važno da im žarke boje budu u stanu ili da bude kamin ili peć na neki način. Dakle, svi oni koji imaju okrenutost prema sjeveru terase ili prozora ili prema recimo nekakvim hladnijim stranama, važno je da utople prostor. Evo, možemo ga utopliti dakle bojama. Možemo ga utopliti s bojama. Ovo je sjeverna strana svijeta. Vrlo interesantno kad uđete da vas dočeka narančasta boja. Ovo je područje samomotivacije, područje sjeveroistoka kao jednom stanu. To je jedan totem koji zapravo pokazuje da se možete motivirati na neki način. Krist je u području blagoslova, obilja, jugoistočna strana svijeta. Opet u jugoistočnoj strani svijeta ostaje stol za blagovanje, znači to je energija drveta, energija kreativnosti, energija zdravlja koja se kreira prilikom jedenja. Kuhinja je na južnoj strani, pa iz tog razloga napravljena bijelom da malo umiri tu energiju vatre koju donosi sunce sa juga, a opet je potencirana zelena boja koja donosi kreativnost domaćici u kuhinji. Cvijeće, kao interesantan detalj ulaza u kuhinju, i zvono koje opet na sjeverozapadnoj strani svijeta možemo čak i pustiti da čujemo
Zvukovno zvono. Zbog čega je, dakle, to još nismo objasnili, zbog čega je bitan i zvuk u stanu? Dakle, zvuk je bitan iz sljedećih razloga. Na neki način Kinezi vjeruju, a i to je pokazano u zadnjih 3-4 tisuća godina, da zvuk donosi aspekte koji su opet vezani za ono što vi hoćete. Ovo je postavljeno s namjerom da privuče jednu organizaciju i discipliniranost u čovjekovom životu, a u isto vrijeme čisti prostor. Dakle, ako imate nekakav sastanak u tom prostoru, ako imate nekakvu malu nesuglasicu oko nečeg, potegnete zvono i zvono svojim zvukom na neki način izbaci van kroz prozor i kroz vatru energiju koja je ostala. Znate da kad se ljudi svađaju u prostoru, da kad neko koji je osjetljiviji uđe u prostor, može skoro nožom rezati koliko je gusta energija svađa. Pogotovo u uredima to prisutno. Tako da... Vidjeli smo gotovo optimalan ili savršen raspored i životnog prostora i u životnom prostoru i namještaja koji je gotovo nevidljiv. Što s našim gledateljima koji imaju starije tipove stanova, starije tipove namještaja, može li se od već postojećeg životnog prostora i s već postojećim namještajem bez novih troškova organizirati tako da bude energetski dobro? Pa sve se može napraviti. Dakle, pravi izazov onog ko konzultira nekakav prostor je upravo da procijeni koliko ta osoba može potrošiti, koliko je spremna prihvatiti promjenu, jer ne mogu svi, ljudi teško čak prihvaćaju da stave bilo koju boju na zid, a da nije bijela ili neka svjetlo žuta. A sve ove druge boje su vrlo žive i ljudi se ne mogu lako s njima nositi, tako da osoba poput mene treba osjetiti čovjeka koliko je spreman na promjenu, sugerirati mu i pomoći mu da što manje troškova napravi raspored, da mu to bude sve energetski povoljno za njega. I na kraju govorili smo cijelo vrijeme u ovim našim nastavcima o umjetnosti, znanosti, feng shui, o čarobnom kvadratu. Zbog čega je bitno da se životni prostor i raspored unutar životnog prostora poklapa s tim čarobnom kvadratom? Pa jako je s onih bitno, 9 brojeva. Tako je, zato što zapravo 9 zvijezda utiče na nas, a da mi to skoro ne primijetimo. Dakle, jedan dio feng shui je feng shui astrologije. Te zvijezde djeluju svaka na svojoj strani svijeta. I svaka strana svijeta donosi ponešto. Recimo, područje broja 8. Ovdje vidimo u Hrvatskoj, kad bismo vidjeli Zagreb, područje broja 8 predstavlja samo motiviranost. To je sjeveroistočna strana svijeta. U Zagrebu je upravo studentski pionirski grad postavljen na sjeveroistoku. Dakle, to je idealno mjesto gdje se, kad se razmišlja o razvoju jednog grada, dakle urbanistički, može planirati da se naprave domove, da se naprave područje za učenje. Isto tako, recimo, sve majke koje imaju problema sa djecom, koja se ne mogu motivirati da uče, mogu na sjeveroistočnoj strani svijeta svog doma ili sobe djeteta postaviti radni stol, postaviti nešto što će njega motivirati. Dakle, to ako je ured, može biti novac, nekog motivira novac ili motivira ga nekakav posao novi ili fotografija kolega do kojih on hoće doći ili nekakav smisao njegovog života. Jel? Isto tako smo vidjeli da jugoistočna strana svijeta donosi na neki način blagoslov, primanje. Pa je u ovom stanu postavljena slika Isusova, ali to može biti nekakva krunica, nekakav mali oltar, može biti nekakva mala fontana koja donosi povoljnu energiju vode ili biljka svježa. Važno je na neki način da to predstavlja simbol blagoslova za onu osobu koja je u prostoru. Možemo zapravo zaključiti da feng shui jest globalan po recimo učenju, ali vrlo lokalan, individualan po primjeru. Vrlo, vrlo individualan. Feng shui ide toliko daleko da bagu možete postaviti na čovjekovo lice i možete točno čitati gdje ima probleme sa pojedinim organima. Ja vam zahvaljujem na ovom gostovanju i na novim informacijama i znanjima koje smo stekli tijekom ovih druženja. Vjerujem da je feng shui dovoljno zanimljiva tema našim gledateljima, da ćemo i u buduće govoriti o tome. A ako u našim krajevima, u zapadnim krajevima feng shui smatramo alternativom, onda i sljedeću najavu, sljedeće konferencije možemo također na neki način smatrati alternativom, premda joj se ja privatno priklanjam.